Dobar dan. Današnja tema je impuls sile i količina gibanja. Danas ćemo pokušati riješiti 4 jednostavna zadatka iz ove teme. Nadam se da ste prije toga na edutoriju proučili ovu temu, tako da možemo sad riješiti nekoliko zadataka. Prvi zadatak odnosi se na ovaj tekst koji ovdje vidite. Znači imate kuglicu mase 25 grama koja padne s visine 1 metar okomitom na tlo i odbije se tako da joj se iznos brzine ne promijeni. Znači to je elastičan sudar. Proučite malo u editoriju što je to elastičan sudar i kako se rješavaju zadaci sa elastičnim sudarom. Koliki je impuls sile podloga dala kuglici? Dakle, kako biste riješili ovaj zadatak, za početak zapišite prvo podatke koje imate u ovom zadatku, a to je masa od 25 grama, tu je visina od 1 metra s kojeg pada kuglica i ono što vi tražite je impuls sile. Sad na videu napravite pauzu i pokušajte sami riješiti ovaj zadatak u nekoliko narednih minuta. Ukoliko to ne uspijete, pustite video dalje i zadatak ćemo pokušati zajedno riješiti. Dobro, zadatak ćemo riješiti na ovaj način. Dakle, imate kuglicu koja se nalazi na visini H i ona će s ove visine biti puštena da padne i udari u tlo. Ta kuglica znači udara u tlo i njena količina gibanja je u smjeru koji je naznačen crvenom strelicom na ovom crtežu i ta količina gibanja ima negativan predznak. Zašto negativan? Zato što smo tako to proizvoljno postavili. Znači neka ovaj smjer koji je prema dolje bude negativan, a smjer koji će imati prema gore bit će pozitivan. Dakle, kuglica ovom količinom gibanja udara u tlo, a tlo se suprotstavlja kuglici u suprotnom smjeru i u tom suprotnom smjeru će kuglica imati pozitivnu količinu gibanja. Impuls sile je naravno jednak promjeni količine gibanja, a promjena količina gibanja koja se dogodila ovdje u ovom primjeru je jednaka količini gibanja mv minus količini gibanja koju je imala prije sudara. Dakle, po zakonu očuvanja količine gibanja, ukupna količina gibanja prije sudara jednaka je ukupna količini gibanja nakon sudara. Ovdje imate količinu gibanja prije sudara koja iznosi mv i količinu gibanja nakon sudara koja iznosi minus mv. Znači, kad riješite ovu jednostavnu jednadžbu, dobit ćete da je impuls sile jednako 2mv. Međutim, ovdje u ovom zadatku nemate brzinu i ne možete ovdje riješiti ovaj zadatak bez da prethodno izračunate brzinu. Kako se ovdje radi o slobodnom padu, mi smo ranije učili formulu s kojom možete izračunati brzinu u slobodnom padu, a ona se računa po ovoj formuli. V na kvadrat je jednako 2gh. Vrlo jednostavno možete ovdje riješiti i dobiti koliki je iznos brzine. Kad uvrstite podatke, dobit ćete da brzina iznosi 4,43. S tim podatkom se vratite u impuls sile, ovo što smo malo prije izveli, i impuls sile je jednak, evo, ovome. Prethodno je trebalo ovu masu iz grama pretvoriti u kilograme. Znači, kad ovdje to sve skupa pomnožite, dobit ćete da je impuls sile iznosi 0,22 Newton sekundi. Zadatak drugi. Na neko tijelo djeluje sila koja se s vremenom mijenja kao što prikazuje slika. Kolika je promjena količine gibanja tijela nakon 5 sekundi? Ovdje u ovom zadatku imate jedan graf koji prikazuje promjenu sile u ovisnosti o vremenu. Znači vi vidite ovdje da je u prvoj sekundi se sila promijenila od 0 do 20 njutna,
pa se do 4. sekunde sila promijeni do 30 i onda od 4. do 6. sekunde sila se smanji na 0. Ovo je jedan graf koji prikazuje jednu promjenjivu silu i kako biste izračunali ovdje impuls sile, ja ne znam jeste to u editoriju već vidjeli, znači impuls sile ovdje možete izračunati tako da izračunate površinu ispod ove krivulje. Znači impuls sile je jednak površini koja obuhvaća ova krivulja prikazana ovim grafom. Znači ovu površinu ispod grafa podijelite na nekoliko vama poznatih likova, pravokutne trokute, pravokutnike i izračunate ukupnu površinu. Dakle, promjena količine gibanja je jednaka impulsu sile, a impuls sile je jednak površini koju ispod ovog grafa koji je prikazan ovim gornjim crtežom. Dakle, podijelite to na nekoliko dijelova. Pogledajte ovdje sa ovim crtama omeđenim imate pravokutni trokut jedan, pa onda gore imate još jedan pravokutni trokut, pa onda desno imate još jedan pravokutni trokut. Vi možete ovdje naći 3 pravokutna trokuta i jedan kvadrat koji se nalazi tu u sredini. Znate da se pravokutni trokut i površina pravokutnog trokuta računa kao stranica a puta b kroz 2, a za pravokutnik je stranica a puta b, za kvadrat je stranica a puta a. Dakle, jednostavno podijelite to na više površina i dobit ćete kolika je ukupna površina ovog cijelog lika koji je predstavljen u ovom grafu. To bi izgledalo ovako. Ovdje malo stisnite pauzu, pa onda proučite kako je u ovom zadatku izračunata ukupna površina. Dakle, kad to sve skupa izračunate, dobit ćete da je promjena količine gibanja iznosi 90 kg metara po sekundi. Sljedeći zadatak, treći zadatak. Tekst zadatka glasi: dječak mase 20 kg vozi se u kolicima mase 10 kg brzinom 3 metra po sekundi. Za koliki će se iznos promijeniti brzina kolica ako dječak skoči s kolica brzinom 1 metar po sekundi u smjeru gibanja kolica? Dakle, u ovom zadatku vrlo važno je primijetiti to da dječak koji skoči sa kolica se nastavlja gibati u smjeru gibanja kolica, što bi značilo da je njegova količina gibanja istog smjera kao i količina gibanja prije nego što je skočio s kolica. Dakle, za riješiti ovaj zadatak zapišite si podatke koje imate u ovom zadatku. Znači, to su mase dječaka i kolica. Tu je još i brzina dječaka i kolica zajedno. A tražimo kolika je promjena brzine dječaka nakon što skoči. Ova brzina V1, to je brzina, kao što vidite ovdje, brzina dječaka nakon što skoči sa kolica. Ovdje možete stisnuti pauzu, pokušati sami riješiti ovaj zadatak, a ukoliko ne uspijete, možete video pustiti dalje. Dakle, kako biste riješili ovaj zadatak, vi si morate napisati sebi ovdje zakon očuvanja količine gibanja. Zakon očuvanja količine gibanja glasi da je ukupna količina gibanja prije sudara jednaka ukupnoj količini gibanja nakon sudara. Konkretno sudarom ovdje smatramo događaj u kojem dječak skače s kolica, znači ukupna količina gibanja koju je dječak imao dok se nalazio na kolicima je jednaka ukupnoj količini gibanja koja se dogodila s dječakom i kolicima nakon njegovog skoka. Ovdje imate količinu gibanja dječaka prije skoka i količinu gibanja kolica prije nego što se dogodio skok. Znači, s lijeve strane ovaj ovdje M1 puta V plus M2 puta V nam upravo ukazuje na to. Nakon što je dječak skočio sa kolica, imate količinu gibanja kolica nakon skoka i količinu gibanja dječaka nakon skoka. Evo, ova jednadžba ovdje upravo predstavlja zakon očuvanja količine gibanja u ovom slučaju.
Dalje, rješavanje ovog zadatka je čista matematika, tako da vjerujem da ne biste trebali imati problema sa rješavanjem ovog zadatka. Dakle, ovdje ćete izdvojiti ovu brzinu v i izvući ćete za ove njihove članove M1 i M2 koji se nalaze uz njih, malo preokrenuti jednadžbu i korak po korak doći ćete vrlo elegantno do rješenja. Znači V2 to je brzina koju ćemo imati nakon skoka, to je brzina od 7 metara po sekundi, a ono što se traži u zadatku, traži se kolika je promjena te brzine nakon skoka. Znači to je vrlo jednostavno dalje za izračunati, dobit ćete da je konačno rješenje 4 metra po sekundi. Krenimo na četvrti zadatak i posljednji zadatak iz ovog videa. Tekst zadatka glasi: u mirni vagon udari drugi vagon mase 15 tona brzinom 3 metra po sekundi. Nakon sudara vagoni se gibaju zajedno brzinom 2 metra po sekundi. Kolika je masa vagona koji je prije sudara mirovao? Dakle, iz ovog teksta zadatka vi morate prepoznati nekoliko stvari. Prvo, da u mirni vagon udari drugi vagon koji ima mase 15 tona, a taj mirni vagon znači prije sudara ima brzinu jednaku nuli. Nakon sudara vagoni se gibaju zajedno. To je isto jedna bitna činjenica iz ovog zadatka. Dakle, ako se vagoni gibaju zajedno, znači dogodio se jedan sudar koji se zove neelastičan sudar. Za riješiti ovaj zadatak, zapišite podatke koje ovdje iz teksta možete iščitati. Znači, to je masa 2, to je masa drugog vagona. V2 je brzina koju ima taj drugi vagon, a ova brzina od 2 metra po sekundi koja je označena čistim slovom V, to je njihova zajednička brzina nakon sudara. Ono što mi tražimo masu prvog vagona. Ovdje možete malo stisnuti pauzu i pokušati sami riješiti ovaj zadatak. Ukoliko ne bude išlo, možete ponovno pustiti video. Dakle, kako biste riješili ovaj zadatak, vi ovdje trebate napisati zakon očuvanja količine gibanja. Ponovit ćemo još jednom, zakon očuvanja količine gibanja glasi, dakle, ukupna količina gibanja tijela prije sudara jednaka je ukupnoj količini nakon sudara. Ovdje prije sudara imate količinu gibanja vagona od 15 tona, to je ovo M2V2, a nakon sudara imate količinu gibanja vagona jednog i ukupnu količinu gibanja drugog vagona. Dakle, na ovaj način kad se raspišete jednadžbu, praktički vi ste ovdje riješili ovaj zadatak. Ono što vam preostaje, ovdje uz malo matematike samo doći do konačnog rješenja. Kao što vidite, ovdje imate sve veličine s kojim možete riješiti ovaj zadatak. Dakle, savjetujem vam da u editoriju još jednom malo proučite zakon očuvanja količine gibanja kako biste mogli ovdje pravilno ga primijeniti u ovom zadatku. Dobro, malo ćete ovdje preokrenuti ovu jednadžbu i jednostavnim rješavanjem dalje doći ćete do rješenja. Dobili ste da je masa prvog vagona iznosi 7,5 tona. Evo, u ovom kratkom 15-minutnom videu pokušali smo riješiti 4 zadatka. Ukoliko imate potrebu još jednom proučiti te zadatke, slobodno vratite video na početak pa proučite zadatke još jednom. Lijepo vas pozdravljam i vidimo se u sljedećem videu.